pitanje sankcije. Oni su najsložniji do sada, međutim, nažalost, ne mogu zaostaviti takvi dovoljni ruske vojske. I kao sve sankcije do sada, to su samo sankcije. Nažalost, ne mogu. Ali podržali smo ih i drugog izbora nema. Bilo su nužno, ali drugog izbora nema. Što je bilo drugo pitanje? Kako danas gledate na svoje ranije izjave protekli tjedan na ovo Ukrajine i Rusije? Koje izjave? Pa jako dobro znate što ste rekli. Ja jako dobro znam što sam rekao, ali bolje sam dosta, kako mi recite da poštujemo i tuđe vrijeme, što sam rekao i što smatrate da bi trebao komentirati i što eventualno nije točno. Trebali li taj mu pustiti u NATO? Ne, ne, ne. To naprosto uopće ni tema. Da to ranije jasno rečeno, što naravno nije nikakvo opravdanje za rusku agresiju, možda bi bilo bolje. Dakle, ne želim da ovdje vojnik svih tamo gdje trenutno ne moraju ići ni njihova odgovornost. Baltičke države, to je nešto drugo. One su članice NATO-a, ne vidim da su ugrožene u ovom trenutku i uopće, to je moja procjena. Ukoliko budu, tu smo. Dakle, nadam se da neće biti. Jer ušli smo u NATO već u nekakvu etabliranu, gotovu situaciju. Prema tome, znali smo gdje ulazimo i opet bih se za to zalagao i na tome sam radio. Ali sad kad smo u NATO, sad nas se pita kam dalje, gdje je granica? Ja sam rekao gdje je granica. To naravno, kao što rekao, da ne bi nitko probao dodati točku ili zarez, i dvije točke ne opravdava rusku agresiju na Ukrajinu. To je agresija, to je vojna agresija i što god bilo, potpuno nekako u ovom trenutku da Rusko vojsko ulazi u Kijev.